Što plačeš, Milija? I osuši se, suza, u kraju mog oka, kod cvijet, u brdima bosanskim, i nestaše ptice, crne i nijeme, s trešnjama rascvjetalim. Pa ipak, zašto si pregazila rijeku, bosanoga djevojko, i ostavila dane da plaću za tobom, tvoja stopala i kosa nam jesečini? Pitali su me, što plačeš, Milija? A nisu vidjeli naše poglede istopljene i moje ruke drhtale što skidaju nevinost tvog tijela u mraku sobe s mirisom dunja. Nam, ovo su posljednji izlivi moje nježnosti. Pa ipak, kad prođu dani, kad zaboravim slutnje i nade, ideale, kad se oženim i dobijem tvoje djece i kad me svi napuste i ostanem sam u brdima, i kad mi Drina zahuči umilno, možda ću tad ili ništa neću, sem tako star preko rijeke ostati zagledan u daljinu.